današnjim svim društvenim bošnjačkim strukturama, mnogim bošnjacima jedini cilj da ovo prođe sve mimo njih, sva ova naša muka. Od zagađenosti, politike, pjevanja pjesama u Srebrenici, od batona, ono, znate, kraju lađu, mene se ne tiče, a vidite kako se sve ticalo. Radi toga, u tu svrhu čine sve kako bi osigurali sebi svojima budžetske jasne, dok sve ostalo i se ne tiče. Radi toga podmićuju, obmanjuju, lažu, kupuju lažne diplome, a bošnjačka vlast je ta koja je formirala takve univerzitete i takve fakultete. I čini i drugi niz nemoralnih radnji, nimalo se ne osvrćuju na posljedice koje iz toga slijede. U svakom zlu i nepravde među nama moramo se hrabro suprotstaviti, poput puške. To ne može egoistička čepenačka svijest koja smatra svoj čepenak i svoju avliju jednim mjestom koje treba čuvati i braniti. Lokalna čaršija, Sarajevo centrizam, općina važnija od drugih 10 općina, budžet od milijardu i tako dalje. A sve drugo je tuđe i nije u fokusu njihovih interesa. Današnji kantoni mi liče na španjolske taife u srednjem vijeku. Znate, Granada posljednja pada, evo. Bošnjačka politika koja diktira sve nepodnošljiviju lahkoću bošnjačkog življenja, njihova konstatacija kojima nas uvjeravaju kako bošnjaci ni prije agresije nisu živjeli na teritoriju širem od 33%, pri tome se zaboravlja činjenica da bošnjaci danas žive na mnogo manjem teritoriju. Od onog izraženog gornjom postotku osobito se gubi iz vida činjenica da se predratni 33% bošnjačkog tla prostiralo cijelom geografijom Bosne sa malim izuzecima. Neko će se sad naljutiti, ali šta ću? Uostalom, treba li gornja konstatacija bošnjačkih policajaca da opravda to što su baš oni u nasljeđe dali bosanskim Srbima tradicionalne bošnjačke krajeve u Bosni, kao da je to njihova prćija s kojom mogu da se poslužuju kako im na pamet padne. Tačno da je Republika Srpska izum Dejtona, ali rezultat političke volje bošnjačkih policajaca bez ičijeg potpisa, taj aranžman nikada, bez njihovog potpisa, taj aranžman nikada ne bi mogao proći. Naravno, ovo je teška optužba, znam koje ima posljedice, ali onaj koji je šef parade, on odgovara. Prema tome, ne fatajte se u kolo u kojem ne možete igrati. Nije li činom na stravični genocid nad bošnjacima koje su počinili Srbi bačena sjenka amnestije, a time i zaborav? Jer kako god su Srbi počinili zločin, bošnjaci su i legitimirali pristankom da vlastitom tlu podrže uspostavu RS-a na tlu Bosne. Kome će zločinci biti sigurni odande čeka da dovrše započeti posao genocidom, odnosno konačnom eliminacijom bošnjaka?